Cirkus u Nišu. Miljana ocinkarila majku kod Đedovića, pa umešala Anu Ćurčić, ona se hitno oglasila. Miljana Kulić se nedavno vratila iz Niša, a Marku Đedoviću je otkrila sve detalje susreta sa svojom majkom Marijom. Takmičar elite Marko Đedović je večeras u Vešeraju otkrio Mioni Jovanović i Teodori Balzak detalje razgovora sa Miljanom Kulić, koja je nedavno bila u Nišu. Kako je Đedović ispričao, Marija Kulić je potpuno ignorisala svoju čerku zbog toga što se neprestano čula sa Anom Čurčić. Sad mi je Miljana pričala, Marija je imala ljude sa strane koji nisu smeli da uđu sa mnom u konflikt, nego su je ložili. Sad mi Miljana kaže da se Marija 24 sata čuje sa Anom Ćurčić. A gleda ovako i sve mi mulja. Kaže sad kod kuće kad je bila, Mariju boli kurac, 24 sata je na telefonu sa Anom Čučić i pljuje sve živo. Izmišljaju, dogovaraju se kako da pljuju sve ovo ovde, rekao je Đedović. Ana Čučić se hitno oglasila povodom Đedovićevih optužbi. Podelila je ovaj snimak i kratko poručila sljedeće, je, laž, napisala je Ana preko ovog snimka.